Treba imati iskustva da bi se došlo u pravi trenutak. 709 grama. Uz morsku kraljicu oradu najbolje primjerke ugrabili su podvodni ribolovci. Malo mutno more, pjeskovito dno, bez ikakve pripreme terena, mi smo zadovoljni. Nije posrijedi manjak umijeća, već manjak ribe. 14, 16. Tako i oni koji su udičarili iz brodova i sobale pamte bolje dane. Vjerovatno smo mriže napravili svoje. Znači, mi takmičari na ulicu nemamo šanse kad oni tu da prođu. Prije 70 godina sve je bilo drugačije, prisjeća se 82-godišnji Mirko. Ni oprema ni vještina nisu bile toliko presudne u moru punom ribe. Uhvatala se sama. Trebalo je samo doći određeno vrijeme na određeno mjesto. Baš kao i one lovačke, ni ribarske priče ne mogu bez malo kuknjave. No kada se sve zbroji, hrvatski su sportski ribolovci među svjetskom kremom. Moćni i to jako moćni. I to u svjetskim razmjerima mi smo vrlo visoko kotiramo. Imamo svjetske prvake u seniorskoj konkurenciji, u žene i u juniorskoj konkurenciji. I ekipno i pojedinačno. A u jednu drugu mrežu, onu ljubavnu, uhvatio se mladi biogradski par. Kako ste ulovili vašu ribicu? Vidimo, tu se lovilo cijeli dan u Biogradu. Lovilo se dugo, dugo vremena, ali na kraju je ipak se ulovilo. Pa su na kraju svi sretni i zadovoljni mogli zapjevati onu poznatu.